Pa sigurno da, puno ozbiljnija reprezentacija nego evo, što je meni to jučer izgledalo. 24 gola, mislim da je to za današnji brzi rukomet i više nego odlično, tako da evo, mislim da trebamo nastaviti tim putem. Pa zadovoljan sam s utakmicom, ponosan sam na ekipu kako je reagirala kroz svih 60 minuta, držali smo se plana, nije nam padala motivacija i na kraju smo, ajmo reći, rutinski pobijedili. Pa je, Slovenija sigurno jedna ozbiljna reprezentacija koja kao i mi još uvijek ima šanse za polufinale. Sigurno da će biti čvrsta i tvrda utakmica, da ćemo morati odigrati možda svoju najbolju utakmicu za koju želimo pobijediti. Je istina, igraju stvarno odličan rukomet, imali su dosta problema na početku oko sastavljanja ekipe, dosta otkaza je bilo, dosta ozljeda. No ovo što je ovdje, mislim da igraju stvarno odlično, jedan brzi rukomet, agresivni rukomet, igraju odlično i obranu. S druge strane mi isto igramo super, pogotovo u fazi obrane, u napadu još, ajde, tražimo se, ali bit svega je od dobre obrane zabijati te lake golove, što u ovom trenutku i radimo. I kako sam napomenuo, mi rastemo i jednostavno spremni smo za tu utakmicu i to je za nas sad svaka utakmica, ove dvije utakmice koje nam preostaju u finale. Pa da, stvarno su dosta brzi, igraju fantastičan rukomet, evo posebno Janci koji je u nenormalnoj formi. Mislim da se mi tu borimo za sebe, za Hrvatsku i da ne trebamo se opterećivati drugim rezultatima. Šta bude, na nama je da damo sve od sebe, pa vidjet ćemo gdje će nas to odnijeti. Pa dobro je, nadam se da će prije svega svi ostati zdravi, da će zaliječiti se još Marta i Slava, da će biti na raspolaganju i da sigurno ćemo se od prve minute do zadnje baciti na glavu i ići svakako na pobjedu te zadnje dvije utakmice.